gradu mladih u organizaciji Vijeća gradske četvrti Gornja Dubrava i Vijeća mjesnog odbora Granešinski Novaki organizirana je proslava povodom prvog dana Granešinskih Novaka. Lijepo vrijeme i prelijepa priroda uz jezero grada mladih bili su odlična destinacija za spektakularno druženje više od 500 građana Gornje Dubrave i okolnih kvartova. Cjelodnevni program uz nastup brojnih kulturno-umjetničkih društava, sportska natjecanja, pokazna vježba vatrogasaca, plesna zabava uz odličan glazbeni sastav, prelijepi večernji vatromet i mnoštvo drugih događanja učinili su ovo druženje nezaboravnim. Posebna odlika ovog druženja bila je podjela 400 porcija besplatnog gulaša i delicija s roštilja. Svi posjetitelji mogli su uživati u neograničenoj podjeli besplatnih pića, piva, mineralne vode, vina, sokova i kolača. Velika hvala neumornom predsjedniku Vijeća gradske četvrti Gornja Dubrava Damiru Onišku na zamisli, poticaju, organizaciji i velikoj donaciji. Bez njega ova manifestacija ne bi bila tako velebna kao što je bila. Pohvala i članicama sindikata umirovljenika Granešinski Novaki. Pohvala za angažman i pripomoć članicama kulturničkog društva Ruža Prigorja, vatrogasnom društvu Granešinski Novaki, HVIDRA-i Dubrava, mjesnom odboru i gradskoj četvrti Gornja Dubrava. Predsjedniče, odlična ideja, velika fešta ovdje u gradu mladih na jezeru. Pa kako je došlo do inicijative da se zaista održi, odnosno organizira ovo veliko druženje, druženje i prijateljstvo? Evo, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Pa inicijativa je čisto spontana. Znači, ja i moj prijatelj Dalibor Kelčec-Pester, ujedno i predsjednik Vijeća mjesnog odbora Granešinski Novaki, došli smo evo na ideju da napravimo nešto za naše sugrađane. Prvi put u povijesti, znači, samostalne Hrvatske, prvi put događanje jedno koje, ja mogu reći, hvale vrijedno. Ovo je događanje jedan test za ubuduće. Ja se nadam da ćemo iduće godine to ponoviti, da će biti puno bolje. Evo, ovim putem bi se zahvalio, znači, svi koji su se odazvali, a moram priznati sve ekipe, svi koji ovdje rade, kuhaju gulaš, rade roštilj, oni koji su slagali šator, sve ovo, hvala mojim sugrađanima. Ja isto živim u Granešinskim Novakima, jako sam ponosan na sve njih i ovo je izniman dan za našu gradsku četvrt i za mjesni odbor Granešinski Novaki. Hvala ovakvi druženja u Dubravi i organizacija ovakvih fešti i kako sam rekao, druženja. Pa je, fali, evo, ovo je, ajmo reći, po prvi put i ja očekujem kao predsjednik Vijeća gradske četvrti da ću potaknuti i da drugi mjesni odbori, ukupno ih ima 16, da svake godine probamo organizirati, ako ne svake, bar svake dvije, u jednom mjesnom odboru jedno ovako događanje. Građanima inače fali jedno zajedništvo, prijateljstvo, puno ljudi se tu izmijenilo, neki su se doselili, neki su se odselili, inače u gradskoj četvrti Gornja Dubrava nema pad broja stanovništva, nego da pad će porast je i smatramo da ovakva druženja će povezati malo ljude. Neki žive u nekom mjesnom odboru, ne poznaju susjed susjeda, a ovo je jedan način gdje će se ljudi zbližiti kroz ovako druženje kulturno, sportsko koje imamo, znači evo, to je nešto što mislim da treba pohvaliti. Predsjedniče, čestitamo na organizaciji i na odličnoj inicijativi da organizirate ovako druženje i nadamo se da ćemo se vidjeti sljedeće godine na drugom danu mjesnog odbora Granešinski Novak. Sigurno, ja vjerujem da hoćemo, evo ga, ovdje ima sada trenutno, ja vjerujem, preko 300 ljudi, očekujemo kad sunce malo zađe jer je dosta vruće, sigurno će biti 500 naših sugrađana ovdje i bit će sigurno zabava dugo, dugo u noć. Hvala. Mjesni odbor Granešinski Novaki su aktivni, pa eto, jedna velika proslava, prvi dan, recite nam o čemu se radi. Evo, tu se radi diskretno o ovoga zajedništvu i prijateljstvu naših građana, mještana Granešinskih Novaka, koje ovoga se nije nikada ne održalo, znači dan Granešinskih Novaka, pa smo izražili želju i u razgovoru sa ljudima smo ovoga došli do te ideje da to fali u ovom sivilu, takav dan da se malo ljudi opuste i zaborave na sve svoje probleme. U Dubravi fali takvih druženja, eto, na svu sreću vi ste se zbilja dobro sjetili i organizirali prvi dan. Pa nam recite što je od programa i ono što je bitno što se tiče ovog dana.
Evo, od programa isključivo su ovoga kudovi, 4 kuda, dobrovoljno vatrogasno društvo Granešinski Novaki, udruga umirovljenika Granešinski Novaki i ovoga, tu znači naši kuhari. Imamo 6 ekipa koje ovoga natjecanje u guašu, ekipa koja radi... Ali imate i zabavni program. Tako, imamo i zabavni program, imamo i muziku Stare kočije koji će ovoga kasnije poslije programa naše goste ovoga razveseliti. I tako, imamo vatrogasno natjecanje, skakanje u vrećama, potezanje užeta i imamo ovoga 2 napuhanca za, znači, i djecu mlađe dobi. Znači, prava fešta, evo, poklopilo se i vrijeme, zaista, jeste se iznenadili koliko je ljudi došlo, zaista, veliki, veliki broj ljudi, i oni koji sudjeluju u programu i oni koji sudjeluju u hrani i piću i gledanju. Pa jesmo, evo, mi se pripremamo i bili smo spremni na toliki odaziv ljudi, ali doći će još tu mnogo više ljudi nego što ima sad momentalno, koji su rekli da će malo i kasniti. I tada smo bili spremni na sve. Jedno vrijeme koje nas malo bilo varljivo da bude kiše i ne bude, ali hvala Bogu, poslužilo nas je. Samo kratko recite našim gledateljima ono što je bitno za mjesni odbor Granešinski Novak. Pa eto, bitno za mjesni odbor Granešinski Novak i ovo nam je znači neka polazna točka da okupimo ljude, da malo imamo to neko zajedništvo i da se svi skupa zajedno upoznamo malo i vidimo probleme koje se u našem mjestu sve događaju i kaj treba riješiti, napraviti da bi naši građani bili ovoga ipak malo zadovoljniji tome svemu. Odlično, mi vam čestitamo na ovoj ideji i nadamo se da će ova ideja vaša preći u tradicionalno druženje, pa se vidimo i sljedeće godine. Tako, ja se isto nadam da je ovo sad početak i da će ovoga to potrajati dugi niz godina. Evo, ja se zahvaljujem i predsjedniku gradske četvrti Gornja Dubrava, gospodinu Damiru Nišću na tome svemu. Odlično, hvala lijepo. Dragi gosti, dragi prijatelji, dragi uzvanici, dobro nam došli i naravno, nadamo se da ćemo dostojno proslaviti prvi dan Granešinskih Novaka. Dobro nam došli! Dakle, mislim ovako, sad smo se konačno dogovorili kako ćemo po redu nastupati. Biće ovdje stvarno bogat kulturno-umjetnički program. Biće piće, cuge, biće glošijade, biće svega. Naravno, biće i nekih zanimljivih ljudi koji će se ovdje pojaviti na pozornici. No prije svega ja ću vam samo ukratko pročitati zapravo zašto smo mi danas ovdje i zašto smo se ovdje okupili ponad Granešinskih Novaka. Naime, sve ovo što gledamo tamo iza sebe su Novaki. Da ne zaboravimo naše stare običaje, po prvi puta u našem mjestu organiziramo Dan Granešinskih Novaka s ciljem da taj dan posvećujemo zajedništvu, prijateljstvu i da on postane tradicionalan. U ovom lijepom ambijentu kraj jezera, podno Novaka, osigurali smo sve za nezaboravno druženje uz bogat kulturno-umjetnički program. Nadamo se da nam kiša danas neće poremetiti planove. Dakle, danas će ovdje biti pjesme, plesa, sportskih igara, zabavnog programa, gulašijade, kao što ste već primijetili, potezanje užeta, skakanje u vreći, nagrada i naravno, kako to obično biva na kraju svake fešte, pravi vatromet. No prije svega, zahvalimo se organizatorima i suorganizatorima današnjeg susreta na sjajno odrađenom organizacijskom zadatku. To su prije svega predsjednik Vijeća gradske četvrti, gospodin Damir Oniško. Evo, pozdravimo ga jednim lijepim, toplim pljeskom. Sa nama je ovdje i predsjednik Vijeća mjesnog odbora Granešinski Novaki, gospodin Dalibor Kelčec-Pester. Pa ćemo lijepo ovoj dvojici dečkija dati mikrofon da oni nama lijepo kažu što je sve bilo tijekom organizacije i zašto smo ovdje danas. Dobar dan svima. Evo ga, lijepo vas pozdravljam u svoje ime, u ime Vijeća gradske četvrti Gornja Dubrava, čiji sam predsjednik. Neću vas puno s govorom davit, nego ću vam samo se zahvaliti zapravo svima koji su se danas odazvali. Ja vjerujem da će još naših sugrađana doći. Zahvaljujem i molim jedan pljesak za ove naše vrijedne kuhare koji će vas poslije poslužiti. Evo ga, ne znam, ovo nam je prvi put, ako smo nešto i propustili, nadam se da nam nećete zamjeriti. Drugi put ćemo biti na popravnom pa ćemo to sve popraviti da bude još bolje. Evo ga, ovo prvi put organiziramo u našem mjestu, a dat ću čast
svojim prijatelju Daliboru Kelčecu Pesteru da on službeno otvori prvi dan graničinskih novaka u novijoj povijesti Republike Hrvatske. Dobar dan svima, ja vas sve lijepo pozdravljam i želim vam ugodno druženje tu sa našim gudovima, sviračima. Evo, pozdravljam sve sugrađane i sugrađanke graničinskih novaka, naše drage goste, vijećnike gradske četvrti Gornja Dubrava, vijećnike mjesnih odbora Gornja Dubrava i našeg predsjednika gradske četvrti Gornja Dubrava koji je glavni pokrovitelj ove naše ovoga današnje manifestacije, dana graničinskih novaki, bez njega to ne bi ni bilo. I evo ovoga, imamo isto ujedno i proslavu 40 godina dobrovoljnog vatrogasnog društva Granišinski novaki, čija je tu i monografija koja se vrti na ovom video zidu, pa malo možete pogledati i kako bude to izgledalo. I evo ga, kaj se mene tiče, ja otvaram dan Granišinskih novaki koji se održava prvi puta u ovo naše doba u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo svima. Evo još samo za kraj, zahvaljujem se Kudu Ruža Prigorja koji je suorganizator, Kudovcima Valentinovo, Kud Dubrava. Zahvaljujem se SUH, Udruzi umirovljenika Granišinski novaki i svima vama ostalima koji ste dali bilo novčani doprinos ili svojim radom omogućili ovo danas da se održi. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Niško i Pesteru. A ja ću vam zapravo pročitati što ćemo ovdje zapravo sve moći vidjeti na ovoj lijepoj velikoj pozornici. Dakle, isto tako pozdravljamo i suorganizatore današnjeg susreta, a oni su KUD Ruža Prigorja. Suorganizatori su i SUH Granišinski novaki, dakle, udruga umirovljenika. I naravno, DVD Granišinski novaki. Jer, naime, za one koji ne znaju, u novakima djeluju razne udruge i društva. DVD Granišinski novaki prošle godine proslavljeno 40 godina osnutka. Proslava je održana u novoj zgradi koja je otvorena 2008. godine, a u njoj je smještena i lokalna samouprava, kao što vi svi znate. Ovdje moramo spomenuti, naravno, i udrugu umirovljenika i gospođu Veru Turčin. Ja sam zapravo bio razgovarao s njom da ona dođe ovdje, da nas pozdravi sa par riječi, da nam kaže zapravo što ovdje rade umirovljenici i kako se zabavljaju. Evo, dajte, molim vas, pozdravite našu predsjednicu Udruge umirovljenika, gospođu Veru Turčin. A ovo iza mene što vidite, ovi lepi dečki i puce u nošnjama, to vam je KUD Ruža Prigorja, no sve budete i vidjeli i čuli na vreme. Evo ga, gospođa Vesna je tu, pozdravljam vas. Dobar dan svima. Evo, ja nisam Vera, ja sam Vesna Turčin. Uglavnom me poznaju mnogi od vas. Ja sam ovdje predsjednica Udruge umirovljenika SUH-a. Evo, mi ovdje djelujemo već 12 godina. Brinemo se za starije osobe. Organiziramo mnoga događanja, kao što su druženja uz glazbu. To su zabave koje se održavaju svakog prvog petka u mjesecu. Također održavamo svake prve srijede u mjesecu za naše starije građane mjerenje šećera, krvnog tlaka. I organiziramo izlete u Toplice, u razno razne kulturne nekakva događanja koje se događaju i dvorce naše u cijeloj Hrvatskoj, more, sve evo što nam god padne na pamet da bi naši građani starije dobi mogli uživati u svojoj dobi, lijepo se zabavljati, zaplesati, zapjevati, razveseliti se, da ove svakodnevne brige malo ostave sa strane. Evo, to je naša briga i naš posao i mi u tome vrlo uspješno radimo.
i nastavit ćemo, eto, dok budemo god mogli, nemamo nikakve podrške financijske, mi smo neprofitna organizacija, ali imamo dobre ljude oko sebe koji nam uvijek pomažu u našim potrebama i u našim programima. Hvala vam svima lijepo i ja bih još htjela pozdraviti sve svoje članice i ostale naše sugrađanke koje su nam ispekle jako puno kolača za danas, tako da ćemo vas lijepo počastiti i za gulaša i roštilja. Bit će fini domaći kolači. Ja vam svima želim ugodnu zabavu i dobar tek. Lijepo se zabavite i dođite nam opet kada ćemo imati nekakva događanja. Hvala lijepa svima. Hvala vam puno na ovom izlaganju. Kao što ste čuli, kolača ima puno za sve. Nadam se da ćemo se svi dobro najesti. Evo ovako, iza mene je Kud Ruža Prigorja. Ja bih sad rekao par riječi o Kudu Prigorja, Kudu Ruža Prigorja, prije nego što oni počnu sa plesom i sa pjesmom. Ovdje je naš predsjednik Zoran Prica. Molim vas da i njega pozdravite jednim velikim pljeskom. On ovdje snima sa kamerom. A Kud Ruža Prigorja osnovan je 29.1.2017. godine u Zagrebu u Granišinskim Novakima, gdje mu je i sjedište. Tijekom proteklih 11 godina bilo je uspona i padova u radu, no društvo je jačalo i raslo. Danas Kud Ruža Prigorja djeluje 50 aktivnih članova. Nabavljeno je 30 kompleta narodnih nošnji, 20 muških, 10 ženskih instrumente i znatno je obogaćen i glazbeni fundus. Tijekom godine redovito održavaju probe i sudjeluju na javnim nastupama te nastupima humanitarnog karaktera. Svake godine nastupaju na smotri folklornog amaterizma grada Zagreba na Skazu, a sudjelovali su i na natjecanju tamburaša grada Zagreba. Svi zajedno doprinijeli su da druženje Kuda u Ružu Prigorju ne bude samo zajednički doprinos očuvanju naše kulturno-umjetničke etnobaštine, nego i mjesto opuštanja i zabave te zajedničkog druženja. Na samom početku iznenadit će nas sa tri muzička broja, dakle Kud Ruža Prigorja!
bolje čuti ili vidjeti. Naši gosti kod Dubrava nastupit će tamo pod onim šatorom, pa eto, svi vi koji želite vidjeti što su pripremili za nas, bilo bi dobro da se pridružite onom šatoru. Noć kad je pao mrak, sjela cura na sokak, a da mi je pored nje, pa joj veličuj mene, a da mi je pored nje, pa joj veličuj mene. Čuj me, draga, čuj me ti, što na tvome srcu spi, ili je tuga, ili je jad, ili je kakav momak mlad, ili je tuga, ili je jad, ili je kakav momak. Cure mlade dok se namjeste. Ja ću vam zapravo samo još jednom spomenuti. Dakle, tamo na onoj igraonici možete poslati svoju djecu. Tamo su lijepo na sigurnom prostoru i mogu se igrati do mile volje. Svi vi koji očekujete hranu i piće, propustite samo djecu, neka to obave prije vas. A bit će dovoljno, čak i previše hrane za sve nas. Ima pive, ima sokova, ima vina, ima žestice koliko sam vidio. I naravno, nakon svega ovoga kad završimo sa kulturno-umjetničkim programom, onda krećemo na probu gulaša. No, prije toga bit će i neke sportske igre, sve u svoje vrijeme. Evo, dajte molim vas još jedan lijepi, topli pjesak. Kud Valentino! Dragi Zagreb moj, kaj se skrivaš, ne brinj.
Natezanje konopa nije samo popularno na Jadranu, već i u Zagrebačkoj Dubravi. A kako je to izgledalo na jezeru grada Mladi, pogledajte u nastavku. Ja čitam kaj je napisano, to kaj je krivo. Kaj ti govori? Ove, četiri ekipe nema. No ima, ali ja bi ti rapi, ali ne. Dok sudac mi kaže. Zanima dosta. Da vidimo je še ekipi spremne. Daj, daj, daj si. Jeste spremni? Puše ovo, 3, 4, 6! Opet ova ekipa bliže jezeru pobjeđuje, to je nevjerovatno. Je to zato kad je tam Nizbrdica? Dajte molim vas dođite s njima da čujemo u čemu je tajna da ste vi, evo, ponovo pobjednici. I recite kako to da ste pobjedili?
Pa tak lijepo i nismo inače iskustvo i radimo dosta fizičke poslove po kuće i onda imamo snage. Svaka čast. Da, i plešemo puno plešemo. Kako se vi ono zovete? Tanja Ci. Tanja, gospođa Tanja je došla po zahvalnicu. Dajte jedan veliki aplauz za gospođu Tanju. A evo je sa nama i još jedna lijepa teta Jadranka i ona će primiti zahvalnicu. Dajte molim vas jedan pljesak Epi. Jadranka! Dakle, sad je naš trenje, ukrenite se. Evo, krenite se, krenite zahvalnicu. Nikak da prođe ova igra. Dakle, sve ovo